Danas ste se okupili u Lucinju kako biste predstavili buduće aktivnosti. Kažite nam šta ste danas dogovorili. Danas smo donijeli važne odluke vezano za budući rad organa upravljanja, znači upravnog odbora i način priključenja što više članova iz srednjeg, sjevernog i južnog dijela i u tome je bilo riječ i danas je i priključili se i novi članovi, a najviše je bilo riječ oko registracije statuta i buduće vizije razvoja klastera i na osnovu ovoga mi smo danas donijeli odluku da znači budući kandidati koji će da budu menadžeri u tom klasteru koji će se predstavljati na svojim planom, radom i načinom kako oni predviđaju i da sigurno nakon ovih 7 dana sve konstatacije njihovog CV-a i prijedloga koji će svi članovi upravnog odbora dati, znači iće glasanje da menadžer bude postavljen i da on nastavlja svojim radom u budućem razvoju klastera za sve poljoprivredne proizvođače koji će biti uključeni. Za pospješivanje prodaje maslinovog ulja, odnosno prepoznavanje Crne Gore kao destinacije koje proizvodi autentično ekstra djevičansko maslinovo ulje od autentičnih sorti kao i od uvoznih sorti italijanskih ili španskih sorti. Koji je problem sa kojim se najčešće susrećete? Plasman na tržištu, nejasne uslove za brendiranje maslinovog ulja, kategorizacija maslinovog ulja i pristup nas kao proizvođača u rafovima marketa za maslinovo ulje. I kakva su vaša očekivanja od ovoga udruženja? Nadam se da ćemo uspjeti nešto da uradimo povodom toga, da pospješimo sve to što sam naveo. Sad sve zavisi od nas maslinara koliko ćemo se mi udružiti, koliko ćemo istrajati u toj borbi da zamijenimo uvozna ulja sa našim domaćim uljem. Šta su sljedeće planirane aktivnosti udruženja? Jačanje strukture udruženja i na današnjoj sjednici smo donijeli odluku o predlozima za upošljavanje menadžera ili profesionalca za rješavanje, koji će nam pomoći u rješavanju problema poljoprivrednih proizvođača. Raduje nas osnivanje ovog udruženja i želimo puno sreće u narednoj godini u djelovanju. Hvala i vama i ujedno i vama želim puno uspjeha u narednoj godini i svim građanima Crne Gore i poljoprivrednim proizvođačima čestitam novu godinu, uspješan razvoj Crne Gore. Hvala puno.